Cijenjeni gledatelji, dobrodošli u Zlatno klasje. Svinjokolja te izrada kulena, kobasica i čvaraka stoljetna su tradicija slavonskih seoskih gospodarstava. Kako izgleda ovaj običaj danas, provjerili smo kod obitelji Bobok u Rajsavcu. Tijekom sljedećih minuta donosimo informacije za proizvođače jabuka i mandarina vezane uz povlačenje s tržišta za slobodnu distribuciju. Za kraj saznajte zašto je bitno odraditi zimsku brazdu te kako se osnovnoškolci snalaze u poljoprivredi. Sezona svinjokolje u punom je jeku, a prizori iz seoskih dvorišta mnoge vesele. Važnost ovog običaja nije samo u pripremi hrane za cijelu godinu, nego i u očuvanju tradicije. Riječ je o poslu koji funkcionira na način usluga za uslugu, stoga je čar svinjokolje zajedništvo. Tradicionalno kolenje, recimo, znači, otkad se ja pamtim, ja sam sad čovjek, recimo, rođen sam 41. godine, dosta godina, tradicionalno, po tradiciji to u običaju i normalno da se to uvijek radilo. Jedino što se prije radilo sa manjim prascima, manjim količinama, danas se to radi kudi kamo sa većim količinama i normalno većim prascima od kojima se može raditi kuline, kobasice prave. Obitelj Bobok s pripremama je počela nekoliko dana ranije, kako bi peć, drva, kotlovi i druga potrebna oprema bila potpuno spremna. Na samom kolinju pomažu svi članovi domaćinstva, a svatko ima svoj zadatak. Ujutru kad se krene, to normalno kuvana rakija, kava, kuvana rakija, onda se krene na posao, onda poslije do 10-11 sati se radi, onda počinje malo jauzna, onda se opet radi, pa onda opet ručak, jauzna i tako do mraka. A prije to bilo u roku, recimo, jedan dan, gotovo, danas se to ipak radi u dva navrata, dva dana, recimo. Jedan dan poslije podne, a drugi dan opet cijeli dan. Jer s obzirom što ima i veće količine mesa i meso se mora uhladiti onda da se prave kobasice i kuline. Jučer smo počeli klat, pravili smo i salenjake i peciva jedan dan, a danas je drugo klanje, kobasice se prave, čvarci, mast se topi i to i onda krofne većinom pravimo. Sad će biti uz kavu i onda poslije za večer. Tako. Sad ćete vidjeti kad budemo izneli van, kako će se otimati. Još ih onda kad povadimo, posipamo šećerom, stavimo pekmeza, neko voli marmeladu, neko od šljiva, pekmez, neko nešta. Svinje namijenjene za kolinje tove se tijekom cijele godine, pa zbog kakvoće mesa, domaći kulen, slanina i čvarci sve su traženiji proizvodi na tržištu. Od nas krećeš, kažu. Josip Bobok ističe kako vrijedi pravilo, što je meso starije, to su kobasica i kulen bolji. Mi pravimo već duž više godina paprike 0,6%, soli 1,8%, bijelog luka 1%, bibera 0,2%, a u kulen ide malo jače, stavimo 2% soli, 1% paprike i malo bibera i malo bijelog luka. Bez obzira bili veći ili manji, slabije ili jače brešani, posluženi s crvenim ili bijelim lukom, čvarci su dio hrvatske kulinarske tradicije. Na području Slavonije proizvode se u velikim količinama, a svako domaćinstvo ima svoju tajnu pripreme koju smatra najboljom. Jako bitno da čvarci budu jednako izrezani, da bude mast čista koja se stavlja ispod toga kad se treba topiti i onda se istresu ti čvarci u mast. I onda se stavi na vatru. Vatra mora biti jako dobra, inače čvarci ne budu baš dobri ako nije dobra vatra. Naša sugovornica dodaje kako mast topi na dva načina. Jedna vrsta je topljenja čvaraka sa mlijekom odma, a jedna vrsta je topljenja čvaraka sa mlijekom kasnije kad se odgrabi mast. Uglavnom sve mora štimat, na vrijeme mora biti da bi čvarci uspjeli, da bi bili dobri. A mast je najbolja recimo od sala. Ona je najkvalitetnija. Bitno je isto poslije kad se mast odsjedi da se preljeva, da se pretače i ono na dnu što ne valja, onaj otpad, mora se odstraniti. Jer ako ostane u kanti može se mast pokvariti, to je jako bitno. I mast da se izmiješa i od sala i od slanine, to je jako bitno isto. Da se ujednači. Unatoč suvremenom načinu života, svinjokolja je i dalje običaj na kojem se recepti pripreme slavonskih slasnih delicija prenose s koljena na koljeno. Tradicije se održava i mi kao Slavonci ne moramo bez toga.
Zbog produljenja ruskog embarga i mogućeg viška voća na tržištu, Europska komisija je i ove godine odobrila dodatne potpore hrvatskim uzgajivačima jabuka i mandarina. Riječ je o učinkovitoj mjeri povlačenja proizvoda s tržišta. Potporom Europske unije obuhvaćena je količina od 2300 tona mandarina i isto toliko jabuka. Prema obavijesti Agencije za plaćanja u poljoprivredi, odaziv domaćih proizvođača bio je odličan i obje ovogodišnje kvote već su iskorištene. Odobrenu količinu su obvezni isporučiti proizvođači mandarina 31.12., a proizvođači jabuka 120 dana od dana zaprimanja obavijesti o utvrđenim količinama. Ukoliko ne isporuče u zadanom roku, oni su dužni vratiti tu količinu kako bi se ona preraspodijelila ostalim proizvođačima. Uvjet Ministarstva poljoprivrede je da se voće distribuira humanitarnim organizacijama, ustanovama za predškolski odgoj, osnovnoškolsko i srednjoškolsko obrazovanje, bolnicama, centrima i ustanovama socijalne skrbi te kaznenim institucijama. Voditeljica službe za intervencije na tržištu naglašava kako su uzgajivači prije isporuke voća obvezni podnijeti obavijest o svakoj pojedinoj isporuci te zatražiti kontrolu usklađenosti proizvoda s tržišnim standardima i izdavanje certifikata. Nakon što je to napravio, može isporučiti svoju robu primatelju i nakon toga može podnijeti zahtjev za isplatu. U zahtjev za isplatu se prilaže potrebna dokumentacija, to je preslika važeće prometne dozvole ukoliko se radi o kondicioniranom transportu, izjava primatelja kojem on dokazuje da je upoznat sa pravima, odnosno sa obvezama koje mora obnašati po nacionalnim i po EU propisima, te otpremnice koje su potpisane i ovjerene od primatelja i proizvođača. Europska unija je prošle godine za dopuštenih 8350 tona voća hrvatskim proizvođačima isplatila ukupnu odštetu od 18 milijuna i 800 tisuća kuna. Voćari su za kilogram jabuka dobili prosječno 3 kune i 30 lipa. Budući da su u cijenu uračunati troškovi sortiranja, pakiranja i transporta, zanimanje uzgajivača nije izostalo ni ove godine. Odličan je odaziv jer se radi o trećoj godini provedbe i zapravo već su proizvođači jako upoznati sa mjerom i jako dobro surađujemo. I mi sa proizvođačima i oni sa Ministarstvom poljoprivrede. Odaziv je čak i veći nego što imamo kvotu. Nakon završetka jesenske sjetve i berbe kukuruza, čim su vremenski uvjeti to dopustili, ratari su se posvetili zimskoj brazdi, jesenskom dubokom oranju. Cilj ove osnovne obrade tla je bolje upijanje oborinskih voda i osiguravanje veće rezerve vlage za kasnije korištenje u ljetnom razdoblju. Ta vlaga kada uđe, znači u tu zemlju, ona kroz te niske temperature u zimi, kada su temperature minus, ajmo reći, 5 i više, povećava, znači ta vlaga povećava volumen za jednu desetinu. I onda ona razara, da kažemo, te pore zemljišta i onda dobijemo u proljeće tu jednu površinu koja je, znači, poorana u jesen, izmrzla, koja je lako pripremiti. Znači, onda je vrlo lako doći uz manje troškove do jedne kvalitetne sjetvene površine, orašaste strukture, nego kad se vratimo, što vi kažete, na proljetnu brazu. Proljetna braza, znači, kada ide, onda iza nje malte ne ide i odmah i sjetva. Nju je puno teže pripremiti, znači ona ne prolazi tu, te niske temperature, nema toga razaranja i onda je nekvalitetnija i priprema i troškovi su veći. Jesenskim oranjem osigurava se i unošenje biljnih ostataka u tlo, vrlo često kombinirano s gnojidbom. Sa jesenskom brazom mi možemo, i preporučljivo je za sve kulture koje se siju u proljeće, da se zaore barem 2/3 fosfora i kalija. Znači, to je osnovno jedno hranjivo koje onda kroz zimu se polako rastvori i sa sjetvom u proljeće je odmah pristupačno. Nije dobro. Dušik je ispirljiv, znači možemo obaviti i tu jednu gnojidbu sa tim fosforom i kalijem, pa nam je manje, da kažemo, posla u proljeće što se tiče barem gnojidbe. Dubina obrade tla ovisi o budućoj kulturi, a najčešće iznosi između 30 i 35 cm. Najpovoljniji rezultati postižu se brzinom oranja od oko 7 km na sat, dok vožnja sporija od 4 km na sat nije učinkovita i ne osigurava kvalitetnu obradu.
U sušnim godinama primjetna je velika razlika između polja na kojima je izorana zimska brazda i onih površina gdje nije. Ako ratari ne stignu na vrijeme obaviti ovu osnovnu agrotehničku mjeru, tijekom zimskih mjeseci preporuča se nastaviti lagano orati zamrznuto tlo, ali uže i pliće. Nekako je to sve iz godine u godinu, da kažemo, da li je to zbog njihovog malo nezadovoljstva, sve više znači ostane za kasnije. Da li je to sada žetva soje, da li je to sada berba kukuruza, ali onda kako kasni to, onda iza toga često iza kukuruza i soje ide i ta jedna sjetva, znači priprema i sjetva pšenica, sve nekako više zaostaje. Evo. Tako da je sada u stvari nekako problem je sve veći kako će biti jesen. Znači ako je ona kišovita, evo, pa je problem onda i skiniti i soju i kukuruz, onda počinje to sve više kasniti, a to nije dobro. Da su stihovi himne za drugara, kad se male ruke slože, sve se može, točni, još jednom su dokazali učenici osnovne škole Dragutina Lermana iz Brestovca. Naime, prošli tjedan okupili su svoje prijatelje na međužupanijskom susretu zadruga i zajedno učili o vrijednostima buče te izradi sapuna od ove zdrave namirnice. Želimo ojačati povezanost i prijateljstvo među mladim zadrugarima, znači da vide kako rade i druge škole, znači kroz ovakav način rada razvijaju vještine potrebne za poduzetničko djelovanje, jer naravno stječu znanja o vođenju poslova, razvijaju odgovornost, samostalnost i timski rad. Učenička zadruga Kukurbita iz Brestovca osnovana je 2011. godine, kako bi mlađe generacije bolje upoznale prirodu i bogatstvo koje ih okružuje. Okupljeni u 6 sekcija, stotinjak učenika brine o školskom vrtu i voćnjaku, izrađuju proizvode od buča i ljekovitog bilja te uređuju školu. Već 3 godine aktivno sudjelujemo u zadruzi, znači sadimo bučne sjemenke, bučju golicu zapravo i proljeće je sadimo u jesen zajedno, svi idemo na polja, beremo je, kasnije tu dolazimo, znači vadimo sjemenke iz nje, peremo i sušimo. Onda ih pečemo, dio šaljemo OPG u Grbić uljaru kako bi proizvali bučino ulje. Radimo sa učenicima uglavnom od 5. do 8. razreda. Vole ovakav način rada, znači to su seoska djeca, uče se kroz ovakav način poštivati jedni druge, razmjenjivati iskustva o načinu rada, poštovati, uvažavati jedne druge kao ravnopravne partnere, jer su na kraju svi su kreatori tog završnog rada. Na međužupanijskom susretu svoju zadrugu predstavili su učenici i nastavnici iz Okučana koji se bave svim područjima poljoprivredne proizvodnje. Ove godine okupili su 115 članova. Iako zapravo se djecu možda malo teže pridobiva ovu poljoprivrednu proizvodnju, ali mislim da je četvrtina od ukupnog broja učenika jako dobra brojka. Dobivaju ono što mi smatramo da možda nedostaje u našem obrazovnom sustavu, to je ova potreba za praktičnim radom. I mislim da svaki učenik koji je uključen u rad učeničke zadruge nekako dobiva taj dio uz teoriju koji je potreban i dobivamo raznovrsnost, jer neki učenici će se možda opredijeliti za obrtnička zanimanja, poljoprivredu i tu dobivaju zapravo tu svoju priliku da iskoriste i da saznaju svoje sposobnosti i sklonosti. Poljoprivredna proizvodnja je uvijek nekako nešto što treba motivaciju, a onda kad krenu nije problem, ali evo. Uspijevamo nekako. No, osim učenika, za uređenje školskih vrtova najčešće je zaslužan cijeli tim u koji se uključuju mnogi profesori, domari, čistačice i tako na najmlađe prenose ljubav prema prirodi i poljoprivredi. Naša zadruga djeluje od 2011. godine. Osnovna djelatnost zadruge je znači voćnjak u kojem imamo stare sorte jabuka koje su otpornije na proizvodnju, pa znači baziramo se na tome. Uz voćarsku sekciju djeluje i dekorativna i još fotosekcija. Učenici imaju jako veliki interes za voćnjak jer je to onda njima veliko zadovoljstvo kad oni nekakvu voćku posade. Onda naravno kad uz pratnju znači kolege koji je voćar, on ima to rezuje, oni skupljaju granje, to je njima onda veliki gušt izačuvan iz nastave i vole to surađivati. Ove godine nismo imali dobar urod jer je mraz poharao cjelokupan urod. Tako da, evo, malo su razočarani time, ali bilo je godina kad je bilo dobrih uroda.
I za kraj emisije dobra vijest iz Ministarstva poljoprivrede. Proizvođači svinja s područja Vukovarsko-srijemske, Karlovačke, Brodsko-posavske i Sisačko-moslavačke županije mogu izvoziti žive svinje u druge države članice Europske unije. Naime, Ministarstvo poljoprivrede u siječnju 2014. godine donijelo je naredbu o mjerama za sprječavanje pojave i širenja klasične svinjske kuge, kojima je bio zabranjen prijevoz i kretanje živih svinja u zemlje Europske unije. Na temelju procjene rizika i uzimajući u obzir razvoj trenutačne epidemiološke situacije u Uniji, hrvatskim proizvođačima otvorila se mogućnost prometa svinja. Da bi ih se moglo izvoziti, potrebno je provesti dodatne kontrole. Ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić pozdravio je odluku Europske komisije te najavio kako će dodatni troškovi biti financirani iz državnog proračuna. Hvala vam što ste i danas pratili Zlatno klasje. Ostanite uz program Poljoprivredne televizije. Doviđenja!